Ma da, mislim, vi imate apsolutno pravo, ali to sam i u uvodu naglasila, politička volja je ključna, jer ako imate samo zakon, on nije dovoljan, ne, i populističkim mjerama nećemo sigurno doći do nekog rezultata. Ali, daću vam samo ovaj presjek od ukidanja, znači, zakona o porijeklu ispitivanja imovine, pa onda imate 2014. SDP uvodi taj porezni USKOK koji ipak dolazi do otkrića vezano uz Mamića i braću Mamića, njihove offshore račune, da bi onda, znači, HDZ-ova vlast pod agendom, znači, legalizacije doslovno tog poreznog USKOK-a, jer oni su rekli porezni USKOK je uveden sa nekim podzakonskim aktima i bio je pod Ministarstvom financija. Mi ćemo sad urediti to da to se depolitizira, načelno maknuti, znači, iz Ministarstva financija u poreznu upravu koja je navodno nezavisna, čak i poboljšati materijalni status tog poreznog USKOK-a da bi zapravo porezni USKOK bio eutanaziran. Znači, vi možete načelno i nominalno tvrditi da vi zapravo pojačavate nadzor i pojačavate poreznu upravu, a zapravo de facto ne radite ništa. Znači, zakon je tu s naše strane i zato sam rekla i spomenula Vučića, nepopularnog, što nama ne ide u prilog, zato što mi sad u ovom trenutku možemo vršiti samo politički pritisak. Mi druge mehanizme nemamo. U 12. mjesecu ćemo tu raspravu povesti u Saboru. Onaj tko ima, znači, alate u rukama je vladajuća većina. Ona to neće učiniti sigurno, ali će još teže to učiniti ukoliko mi ne vršimo politički pritisak. Utoliko kažem, zakon je samo mrtvo slovo na papiru ukoliko nema političke volje. Ali političke volje nekad u nekim trenucima ipak bilo. Jel? I mislim da je osnivanje tog poreznog USKOK-a bilo jedan dobar smjer, jel? Ali se taj smjer nije, nažalost, održao. Hoću li ovom vašem zakonu biti klauzula o retroaktivnom djelovanju, jer počinom što je bilo. Svakako, da. Ne. Zato sam i spomenula ovo istraživanje, znači, iz 2019. gdje 83% ljudi u Hrvatskoj smatra ne samo da bi trebalo vratiti zakon o ispitivanju porijekla imovine, nego da bi on trebao biti bez zastare od 1990. Kažem, možemo razumjeti skepsu mnogih u Hrvatskoj koja je opravdana. Pitanje je koliko se toga sada može više retrogradno istražiti. Ali sigurno se može istražiti. Ako ne retrogradno, pa sadašnje situacije u kojima imamo novopečene bogataše koji danas, zašto oni kupuju nekretnine? Pa zato što ih se ne oporezuje. Oni će biti oporezovani ko Grlić Radman ako imaju dobit od kapitala. Ali neće biti oporezovani ako kupe još 6 nekretnina. Pa zato i kupuju nekretnine. To nama povišuje cijene stanova, povišuje cijene najma. Znači, mi to moramo regulirati. A HDZ to apsolutno ne misli regulirati. I još nam prodaje priču ministar Primorac, da je napravio socijalno osjetljivu reformu koju nam je doveo Sabor, gdje je diglo, znači, porez na dohodak od kapitala sa 10 na 12%. Pa Grlić Radman je sad platio 10%, a platit će, zamisliti, 12%. Što je još uvijek 3% manje od svjetski preporučene marginalne stope, najniže stope poreza na kapital, koja je preporučena od 15%. A mislim, o čem pričamo? Imamo super hik porezni sustav, imamo poreznu upravu koja se, pa mislim, šta će vam veći argument od toga da se niko neće javiti za ravnatelja USKOK-a, koliko je devastirana opće djelatnost istraživanja porijekla imovine, istraživanja korupcije i tako dalje. Prema tome, trebamo vršiti politički pritisak da bismo možda došli do nekih rezultata. Samo još jedno vezano za stambenu politiku u gradu Zagrebu, ali je općenito, ne može si prosječna obitelj sa prosječnom plaćom priuštiti kvadrat stana, Zagrebu pogotovo. Što se treba mijenjati stambenim politikama u Hrvatskoj, pogotovo u Zagrebu? Pa mislim da bi tu Hrvoje mogao možda čak i bolje odgovoriti na to pitanje. Naša je negdje načelna pozicija ta da se upravo ovakvim zakonima ide u tom smjeru, ali Hrvoje mislim da može bolje reći.